Dobar večer i dobrodošli u Stav. Ovo je emisija Mreže TV, emisija u kojoj vi jasno i glasno izražavate svoje stavove na određene teme na naš broj telefona 060-500-501. I večeras, nadam se, imamo dvije zanimljive teme. Prva je dan sjećanja na žrtve svih totalitarnih režima. Da, danas, 23.8. Povijesni revizionizam, politička neslaganja i osude. Viđenje komunizma se razlikuje u različitim zemljama, pa tako ne postoji ni konsenzus, odnosi se, recimo, spomendan i na pripadnike kvislinških postrojbi koje su bile žrtve represije na kraju Drugog svjetskog rata. 9 godina od kada se 23. kolovoza počeo obilježavati kao Europski dan sjećanja na žrtve svih totalitarnih i autoritarnih sustava, još uvijek manje od trećine država u Europskoj uniji istinski obilježavaju ovaj događaj, i to gotovo isključivo u nekadašnjim komunističkim državama. Tako je i u Hrvatskoj. Pa vas pitamo, obilježava li se ispravno, primjereno, istinski kao dan sjećanja na sve žrtve totalitarnih režima u Hrvatskoj? Je li u Hrvatskoj odlučeno tko je u prošlosti bio pozitivac, a tko negativac? Po kojim mjerilima je sustav totalitarni i za osudu, a drugi nije? 060-500-501. Kako je primjereno obilježiti dan sjećanja na žrtve svih totalitarnih režima? Večerašnja druga tema je potpuno drugačija. Pozitiva, živa pozitiva, pozitivna Hrvatska. Htio bih čuti od vas, ko je po vama pozitivan? Za koga vi vežete pojam pozitivnog, potvrdnog, afirmativnog dijela hrvatskog društva, ekonomije, društvenog i političkog života? Tko vam je primjer pozitivnog razmišljanja, akcije, reakcije, poslovnih i inih rezultata? Imaju li pozitivci u Hrvatskoj dovoljno mjesta u hrvatskom javnom životu, medijima? Iskažite svoj stav jasno i glasno u našem programu 060-500-501. Da, ovo je Stav Mreže TV. Idemo na prvu temu nakon reklama. Budite uz nas. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju, iznošenje svojih stavova, javno i bez cenzure. No, uredništvo televizije poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Uredništvo televizije oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo televizije ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Da, ovo je Stav. Ovo je emisija Mreže TV. Emisija u kojoj vi jasno i glasno izražavate svoje stavove na određene teme na naš broj telefona 060-500-501. 23. je kolovoza. Dan sjećanja na žrtve svih totalitarnih i autoritarnih sustava. Jesu li režimi kao takvi dovoljno kvalitetno ocijenjeni, osuđeni? Obilježava li se ispravno, primjereno i istinski u Hrvatskoj dan sjećanja na sve žrtve totalitarnih režima? Je li u Hrvatskoj odlučeno tko je u prošlosti bio pozitivac, a tko negativac? 9 godina otkako se 23. kolovoza počeo obilježavati kao Europski dan sjećanja, još uvijek manje od trećine država u Europskoj uniji istinski obilježavaju ovaj događaj, isključivo one u nekadašnjoj komunističkoj iza zavjese. No, slijedom svih tih događaja, 2011. i Hrvatski sabor je proglasio 23. kolovoza spomendanom na žrtve. E sad, taj nije jednostavno saživio ili nije postigao isti taj simbolički značaj kao, recimo, datum 27. siječnja, koji se na cijelome kontinentu obilježava kao dan sjećanja na žrtve Holokausta. A službene komemoracije širih razmjera organiziraju se samo, recimo, u baltičkim zemljama koje su baš bile izravno pod okupacijom što ondašnjeg Sovjetskog saveza, što Njemačke, pa su onda zapravo oni bili i najviše pogođeni povodom
tog sporazuma Ribbentrop-Molotov je i 23. kolovoza i došao kao datum. No, postavlja se pitanje, po kojim mjerilima je sustav totalitarni i za osudu, a drugi nije? Što ćemo sa povijesnim revizionizmom, sa političkim neslaganjima i osudama? Što ćemo sa lovom na vještice, duhove iz prošlosti? Ili konačno razračunavanje s negativnim ostacima iz prošlosti, podvlačenje crte, čist početak, nastavak bez opterećenja? 060-500-501. Dobrovečer, izvolite, izrazite svoj stav. Dobroveče. Halo. Dobrovečer, izvolite. Ej, dobrovečer. Moje ime je Mirko. Bilo bi dobro da se jednoga dana istraže svi komunistički zločini na ovim prostorima. Ali pitanje je kada će to dogoditi. Nešto je sve presporo, ništa se ne događa, samo slušamo laži, prevare o Jasenovcu. Gospodin Vukić kad se uključio u istraživanje u odnosu na srpske laži od nekih 700.000 ljudi, što je bilo nemoguće to odraditi, tehnički. Vi kažete, Mirko, da zločin i zločin nisu jedno. Svaki je zločin jedno, tu nema diskusije. I trebali bi sve krivce goniti? Naravno. Hvala vam lijepa za vaš stav. Tko će to odlučiti? Jesu li to povjesničari, političari? Kakve su to činjenice, koji su to zakonske odredbe, po kojim mjerilima je sustav totalitarni i za osudu, a drugi nije? Halo, dobrovečer. Dobrovečer. Slušam. Evo ga, Božo, iz Zagreba. Uh-huh. Pa gledajte, ja bih se danas zahvalio gospođi predsjednici Republike što je konačno spomenula srpski totalitarizam i ekstremizam. To je današnji hrvatski problem opstanka i političkog i financijskog i obrazovnog. Ako mi to ne riješimo, Hrvatska država je otišla u nepovrat. Božo, molim? Ja se ispričavam. Znate što je prva tema? Žrtve svih totalitarnih režima. Tako je. To uključuje i ovo što Srbi rade danas. Danas? Nemojte falsificirati vi vaše vođenje i cenzurirati bezobrazno, neprofesionalno i nepošteno. E tako, i doviđenja. Svada... Doviđenja, Božo. Meni je jako drago da ste to rekli, zato jer otkud vama pravo da ocjenjujete moj rad? Tko ste vi da osuđujete mene kao takoga i kvalitetu mog rada? Hvala vam lijepa na tome. Imate pravo na to? Baš zgodno. Hvala. Halo, dobro večer. 060-500-501. Govorimo o danu sjećanja na žrtve svih totalitarnih režima. Obilježava li se ispravno, primjereno i istinski taj dan sjećanja na sve žrtve totalitarnih režima u Hrvatskoj? I kako bi se on trebao obilježavati? Kako bi se trebao obilježiti? Kako to da još jedan cijeli dio društva nije spreman jednostavno reći da bilo je zločina? Halo? Dobar večer. Dobar večer i vama. Mislim da prvo treba reći da totalitarizam je strana riječ. Dolazi iz latinskog jezika, iz latinskog pridjeva totus tota totum, koji znači sav, sva, svo. Znači, ja vama mogu dati dio kolača ili sav kolač, dio paprike ili cijelu papriku, svu papriku. I to znači, totalitarizam zašto je negativan? Zato što se radi o političkim pokretima
koji su dio istine htjeli predstaviti kao svu istinu. Zato su oni totalitaristički. I, žele reći da oni posjeduju svu istinu i da je samo njihova istina sva istina. Znači da u onom drugome koji bi njima oponirao nema nikakve istine. Znači da ono što neko da ono što neko drugi govori, da je to sve laž. Hvala vam lijepa za vaš stav. Halo. Halo. Dobro večer. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Dobro večer. Dobro večer i vama, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Možemo ovako do ponoći. Halo? Halo, halo. Dobro večer, izvolite. Ja sam Branko iz Zagreba. Živjeli Branko, slušamo vas. Na ovu temu, prvi put se javljam u ovu emisiju, mislim da zaslužuje pažnju da se stavi na dnevni red pitanje proteranih 160.000 Hrvata iz Bosanske Posavine. To je velika cifra. To je jedno, to kad uporedimo sa protjerivanjem Židova i tako dalje, to je strahovite, kad upoređujete te podatke, to su strahovite cifre. A to niko neće da postavi to pitanje i onda naravno da to izaziva reakcije Hrvata iz tog dijela. Hvala vam lijepa za vaš stav. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Božidar iz Zagreba. Živjeli Božidare. Evo ovako, ja se apsolutno slažem onim da se završi onaj vaš prvi komentar. Treba zaboraviti prošlost i ići naprijed. Da, apsolutno da. Ali da bi se to moglo onako zbiljam pošteno napraviti, treba napraviti, ispuniti dva preduvjeta. Prvi preduvjet je da se zabrani bilo kakvo obilježavanje, bilo kakvi znakovi komunističkog sistema, jer ti su ustaškog sistema zabranjeni, pogotovo da se zabrani ona tamo Lakrdija i onaj Dernek komunistički 25. svibnja u, kak se zove, onom mjesto Kumrovec. Ali čiji je zadatak, Božidare, da to napravi? Pa imali li smo, koliko imamo, 25? To je stvar od naše vlade ili sabora. Zašto? Jer mi moramo poštivati odluku Evropske komisije, to je prva stvar. Druga stvar, ja se čudim da niko nije došao još na ideju da tuži Hrvatsku, a ja bih to tako jako volio da imam tu mogućnost, Evropskoj komisiji koja dozvoljava derneke komunističke i slavljenje bravara, ja neću potrebiti namjerno, jer za njeg vam jedno drugo ime. Ma. Ćete me odmah isključiti, neću ga za sad potrebiti. E, to je prva stvar, a onda da se napravi prava povijest. Ovih krajeva 1918. 41. 45. 1990. Da tu povijest ne izrađuju ovi lakrdijači, raz politički i tako dalje, nego povjesničari, neutralni, svjetski autoriteti za povijest. Niti Srbi, niti Hrvat ne može biti u toj komisiji. Samo mogu biti u toj komisiji dokumenti iz arhiva i činjenice, filmovi koji mogu osvjetliti pravu povijest bez ikakvih, kako se to kaže, sine ira et studio. Samo takva komisija može napraviti ispravnu povijest, jedan put završiti sa tim svim i onda povući crtu i otići negdje naprijed. Bez toga mi ćemo stalno se vraćati na prošlost. Hvala vam lijepa, Božidare, za vaš stav. Obilježava li se ispravno dan sjećanja na žrtve svih totalitarnih režima u Hrvatskoj? Imamo stare žrtve, imamo nove žrtve, imamo žrtve nedavne, imamo žrtve koje
jednostavno osjećaju posljedicu i dan danas. Halo! Dobro večer. Dobro večer i vama. Ivica iz Splita. Živi li Ivica? Evo ovako. Na hrvatski mediji te žrtve sortiraju. A hrvatski mediji su bivši jugomediji. Oni komunističke žrtve sakrivaju, a ove amo... A ove amo na sva zvona. I sad, ja mislim da su naš, a ni političari nisu iza njih isto puno. I oni to čine isto. E sad, zašto oni to čine? Zbog, ko zna koga, Evrope, strani medija, ne znam nija. E, ali činjenica, svaka žrtva je žrtva. A oni to vrše, jedne sakrivaju, a druge... Hvala lijepa, Ivica, za vaš stav. Halo? Dobro večer, da je Ante Imotski. Živili, slušamo. Evropa je osudila totalitarne režime. To znači, Hrvatska je trebala to da donese u svoj ustav. A ne Sabor da odlučuje, nego ljudi koji su pravnici sposobni internacionalnog karaktera. Međutim, to se izbjegava. Evo kako. Evo, stalno govorim o par dana, neću kazao komu, o drugom svjetskom ratu, a prikrivaju svoje zločine i domovinskom ratu. I odaju slobodno Hrvatsku. A naši koji se borili, oni su u zatvoru. To znači, nije to više do Evrope, nego unutarnja naša stvar koje stare strukture vlasti držu, medije i neće da sprovode u djelo. Uzmo primjer. Hrvati su 600.000 u drugom svjetskom ratu imali žrtava. Eto, mi ti bahati Englezi, oni su to otkrili. Zašto? Zato što čitava propaganda unutar Jugoslavije na ovim prostorima, gore Englezi su Englezi koji su stvorili prostora u čitavom svijetu nama svima. I nisu oni sami krivi ono što se dogodilo. Bio je novi svjetski poredak, nas su žrtvovali, nas, Ukrajince i druge narode. Zato kažem, mi tu smo krivi unutarnji naši neprijatelji. Ne Srbi, ne ovi oni, naši unutarnji neprijatelji. Njima nije interesu, njima je interes da se mi svađamo. Da se svađamo i da postavljamo nakija kao što je postavljena televiziji Zagreb. Hvala vam lijepa, Ante, za vaš stav. Pozdrav svima u Imotskome. Halo, dobro večer. Halo. Dobro večer, izvolite. Čujemo se, Branko iz Zagreba. Živili, Branko. Riječ je, naime, o tome koliko se pojedinac osjeća sigurno u jednom sustavu, u jednom totalitarizmu. Ako je pojedinac, svaki pojedinac u tom sustavu nesiguran, onda je to zapravo radi se o totalitarizmu. Ako je većina tih građana, ajmo reći, u društvu sigurna, onda se ne može baš reći o totalitarizmu, jer tu ljudi malo to brkaju te pojmove. A država je zbog pojedinca i pojedinac je zbog države. Ukoliko, recimo, ne može se uspoređivati jedan nacistički sustav i jedan socijalistički sustav, to je nezamislivo, jer evo, to je moje mišljenje. Hvala vam lijepa za vaš stav. Pozdrav svima u Zagrebu. No, zločin je zločin. Nemamo se što tu raspravljati. Znamo točnu definiciju zločina. Znamo tko je žrtva. Jesu li sustavi bili ovakvi ili onakvi? No, tko u prošlosti može naći pozitivca, a tko negativca? Je li to odlučeno u Hrvatskoj? Jer mi znamo, zakonski smo zabranili jedan pozdrav, a drugi nismo. Zakonski smo rekli, ok, poštivat ćemo Evropu. Evropa kaže da totalitarni sustavi su takvi i takvi. Halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Ivan Muhar iz Gornje Vis. Živi li, Ivane, slušamo vas. Htio bih samo reći, koliko je ljudi Hrvata poginulo za vrijeme komunizma? Koliko? To se neko zapita.
Eto radili oni za vrijeme komunizma Hrvatima našim. Dobro. A sad, ako gospodin Marko Perković Tomson ne li za dom spremni, to se ne smije. Je li? A šta su oni radili nama za vrijeme komunizma? E kako to sad, Ivane, da su jedni van zakona, a drugi su tu negdje i boli ih briga? A gledajte, mislim, jedni se to toleriraju u jednoj sredini, drugi se toleriraju u drugoj sredini, ja ne znam. Znate ono, vi meni sad kažete za dom spremni i što ću ja sad napraviti? Ja sam napravio prekršaj, kazneno djelo ili nešto, ali kad kažem smrt fašizmu, sloboda narodu... Kako Srbi govori u Srbiji? Kako oni pozdravljaju? Pa jesu li oni napravili? Mene nije briga. Mene je briga Hrvatska. Pa da, svi brine samo u Hrvatskoj. Kad se veri za dom spremni, to je gotovo. Odmah je užas. Hvala vam lijepo, Ivane, za vaš stav. Pozdrav svima u Gornjoj Bistri. A onda su tu žrtve. Zašto se u školi nije lijepo obilježilo dan sjećanja žrtve svih totalitarnih režima? Zašto se djecu ne uči o totalitarnim režimima i što ti totalitarni režimi jesu, kako su se nastali, ko ih je vodio i kako se to radilo? Ili, to još nismo mi u Hrvatskoj dogovorili kako ćemo to, jel? Halo? Halo, dobar večer. Dobar večer i vama. Slušam. Jagica iz Zagreba. Živjeli Jagica. Samo da vam hoću reći, ja sam sada prije vaše emisije gledala na Z1 o tim hudoj jami. Dobre. Razumijete? Kad se ide u Jasenovac, onda idu kolone. A kad se ide tamo, to niko tamo ne ide. Slušala sam onoga koji to ispituje. Čovjeka to. Tu se strašne stvari događale. To je više od 3000 ljudi u toj jami. I sad je to sve, oni su to posložili, on kaže u one sanduke od kruha, te kosti. I sada ne znaju kud s tim, pazite. I tam niko ne ide se pokloniti tim žrtvama. To je prestrašno. I kako se onda može to usporediti? Razumijete? Ja bi najrađe da se zabrani i Jasenovac i o jame i ovo da se to zaboravi jedanput za uvijek. Neka ih puste na miru više te kosti ako su ih poubijali. Razumijete šta hoću reći? To je prestrašno. Ja sam sad to gledala. Meni su suze išle kad sam gledala kad je onaj pričao čovjek, jedan stari, kako su ti ljudi umirali nutra. Jednoga su ubili, a on je 3,5 za sobom žive koji su pali u tu u taj nekadašnji rudnik. Ne? To je Jagica, prestrašno. Hvala vam lijepa za vaš stav. Halo? Dobro večer. Dobro večer i vama. Šime. Živili Šime. Ovako, prije ću da je prvo kritizirati Pupovca. Jer on je, zašto? To svi znaju, 90. godine, tamo kad su u Bekotu... Ja se ispričavam, Šime, gospodin nije tema našeg razgovora. I nemojte mi ga spominjati u emisiji, molim vas. Ali ja ću vam sad reći ovo dalje. Ja bi i Srb zabrani da se išta tamo više dešava, jer tamo dolazi četnici sa svojim kakuljačama, a naši ne su ričeći. A je li iko znade da je prije bilo za dom spremni od pamti vjekova? Još... Šime, falili ste skroz. Nije to tema. Žrtve su tema. Zašto se nije danas kupio cijeli državni vrh i otišao na 3, 4, 5 mjesta? Jel je otišao? Odlično. Jesmo li stavili vijence? Jesmo li napravili komemoraciju, službenu komemoraciju? Jesmo li proglasili nekoga krivim? Jesmo li stavili na pijedestal žrtvi molitvu? Jesmo se pomolili, jesmo rekli tko je kriv za to, tko je mogao to napraviti, tko nije mogao to napraviti. 30 godina je ova vlast odjedanput se postavlja pitanje zašto se uopće obilježava dan sjećanja na žrtve na totalitarnim režimima. Jedni mašu zastavama, drugi mašu zastavama, kaže Jagica, meni je sve teško to gledati zato jer ja ne bih htjela da se uopće te žrtve pokazuju, a od čega ćemo učiti? Ili bi trebali zbilja zatrpati sve jame, poravnati sve i reći dosta. Samo prošlost uvijek izbija u budućnosti. Ili? Dobro večer.
Alo. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Ante od Imotskoga. Živi li Ante? Samo jedno pitanje. Kako komunisti mogu preko noći postati antifašisti? I pokopa, kako je reka Komadina, mi smo promijenili ime, mi nemamo ništa s njima. Ja šta stižim? Čujte, mnogi su bili politički angažirani prije 1990. I u skoro svim strankama imaju ljudi koji su bili u ondašnjem sustavu netko i nešto. Zar ne? A Bog se pomoga, čovječe, nema veze di je ko bio, nego ko je ko. I tko je što radio? E, i ko je što radio? To se treba pita, ne di je ko. Hvala vam lijepa, Ante, za vaš stav. Pozdrav svima u Imotskom. Zna li tko gdje su arhive raznih službi, nalogodavci, tko su bili potpisnici? Halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Pri telefonu baka Marica. Živili Marice, slušamo vas. Ovako, ja bih vas molila da više jedan puta prestanete trovati ovaj narod i stalno iskopavate neke žrtve. Žrtve su žrtve i njih ne možemo oživjeti, a žrtve smo mi koji moramo slušati te glupe teme koje stalno namećete. A recite, gospođo, vas neko sili da ovo radite? Pa ja plaćam pretplatu televizije i gledam. Meni je jako žao što od te pretplate mi ne dobivamo ni kune. Mislim da ima puno svrsishodnijih i pametnijih tema koje bi trebale biti na dnevnom redu, a ne ovo. A danas je... Hvala lijepa, baka Marica, živjeli. Danas je dan sjećanja na žrtve svih totalitarnih režima. I baka Marica misli da to nije prava tema za danas. No, ja sam izabrao. Zamislite, imam takvu moć. Večerašnja druga tema je pozitivna Hrvatska. Evo jedne teme gdje se možete razmahati, gdje možete pokazati svu svoju čarobnost, ljepotu. Imaju li pozitivci dovoljno mjesta u hrvatskom javnom životu u medijima? Evo prostora, evo vremena. Za koga vi vežete, kažete pojam pozitivnog, potvrdnog, afirmativnog hrvatskog društva, ekonomije, društvenog, političkog života? Znate ono, kad je netko pozitiva i kada ga treba istaknuti kao primjer pravoga državljanina Republike Hrvatske. Jesu li to naši pobjednici na raznim natjecanjima znanja? Jesu li to humanitarci, volonteri? Jesu li to naši sportaši? Ili obični, mali, tihi, vrijedni pojedinci, grupe, udruge? Čućemo vaše mišljenje, vaš stav, nakon reklama. Budite uz nas. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju, iznošenje svojih stavova, javno i bez cenzure. No uredništvo televizije poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Uredništvo televizije oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo televizije ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Dobrodošli natrag. Da, ovo je Stav. Ovo je emisija Mreže TV. Emisija u kojoj vi jasno i glasno izražavate svoje stavove na određene teme na naš broj telefona 060-500-501. Naravno, molim lijepo, držite se teme, predstavite se odakle zovete i pokušajte unutar 30 sekundi izraziti svoj stav. Imate li prijedlog za temu? Imamo elektronsku adresu stav@mreza.tv i naravno možete i na našu kućnu adresu. Koji smo mi broj kamenarke? 30 i... Srame bilo, ne znam. 30, je tako, znači, Mreža TV za emisiju Stav, Kamenarka 30, 10.000 Zagreb i doći će nam to kao poštom. Večerašnja druga tema, petak je, večer je, pozitivna Hrvatska.
Koga možemo reći da je pozitivan? Da je pravi primjer pozitivnoga, pravoga, poštenoga, vrijednoga, potvrdnoga, afirmativnoga našega dijela hrvatskoga društva, ekonomije, društvenog, političkog života, sportskog života. Tko vam je primjer ili tko su vam primjer pozitivnog razmišljanja, akcije i reakcije poslovnih i inih rezultata? Imaju li pozitivci dovoljno mjesta u hrvatskom javnom životu, u medijima? Samo se govori o negativcima. Zašto se pozitivni rezultati i afirmativno ponašanje manje cijene u medijima nego oni drugi? 060-500-501. Izrazite svoj stav i istaknite pozitivnu Hrvatsku. Dobro večer. Dobro večer, Mario iz Rijeke. Živjeli, Mario. Ovako, na prvu temu bih malo htio se observirati. Svaka žrtva koja je učinjena od bilo čije ruke je žrtva i treba joj obilježiti njezin grob. Međutim, komunističke žrtve no dan danas negiraju bilo kakvo učestvovanje u nezakonitim ubojstvima bez sudskih procesa itd. itd. Spominje se Jasenovac i 750.000 ubijenih tamo. Kamo sreće da ih je toliko bilo, međutim ih nije bilo niti polovica od toga. Mario. A Hudinu jamu i ovo je trebalo bi gledati malo Goli otok itd. To su radili komunisti koji i dan danas to negiraju kao da je to laž. I ja vas pitam, Mario, mi smo birali ljude koji su 1990. godine na vlasti i da nitko nije potegnuo to pitanje, nego se ovako sada obilježava, ko da je sramota to? Jako to, pa čitamo moje obitelje, sam daljnji rođak doktora Franka. Prema tome, znam neke stvari o tome iz moje biblioteke u kući koje se nalazi. Šta se događalo kroz sve to vrijeme? Hvala vam lijepa, Mario, za vaš stav. Ono da je... nije mi leglo, ne znam. Možda sam preosjetljiv ili sam zbilja ono u sasvim drugim sferama i sasvim drugačije razmišljam. Pardon. Halo! Halo! Dobro večer. Dobro večer i vama. Mirko sa početka emisije. Živjeli, Mirko. Ja bih samo htio komentirati gospođu od malo prije, radi se o prvoj temi. A zašto bi komentirali gospođu? Na neki način ispravak netočnog navoda. Ma to mene, ja se ispričavam, mi nismo sabori, ja to nemam običaja i to. Držimo se teme, istaknimo pozitivno Hrvatsku, dajte malo pozitive. Jel imate nekog kog možete reći ono, svaka mu čast? Imam činjenicu. Nisu se trojica vezali za ovoga koji je dobio metak u potiljak, nego dvojica. Hvala vam lijepa za vaš stav. Dobro večer. Ubijati ljude i na taj način što ih se niječe. Gospodin predsjednik akademije ni riječi o tome. I s druge strane mora i vama prigovoriti, to je radi poštenja. Što se prigovara meni? Braniti vlast. To je ispod razine. Zašto? Jer vlast ima i policiju, i vojsku, i zakon da se dobro brani, pa je vi ne trebate braniti. Hvala lijepa. Hvala lijepa i vama. Zanimljivo kako ja branim vlast. Halo! Dobro večer. Dobro večer i vama. Lijepo vas je vidjeti. Hvala ja lijepa. Ja sam malo prehlađena. Ovako, pozitivac. Mm-hmm. Gospodin Mate Rimac. Ante Gotovina, koji je rekao da se moramo okrenuti naprijed. Mm-hmm. Pa ja bih čak rekla i gospodin Plenković, jer on nastoji da izvuče ovu našu lijepu zemlju u 21. stoljeće, a mi se nekako vraćamo, pa čak otraga u 600, je... Svaka žrtva treba da se poštuje i da se žali. Zapalimo svijeću, a nemojmo toliku mržnju
prezentirati jedan prema drugome. Puno vam hvala i laku noć. Hvala lijepa i vama, živjeli. Zanimljivi pojedinci. Pozitiva. Halo, dobro večer. 060-500-501. Pozitivna Hrvatska. Za koga vi pojedinca ili grupu, organizaciju, vežete pojam pozitivnog, potvrdnog, afirmativnog dijela hrvatskog društva? Halo? Dobro večer, gospodin Vicko. Dobro večer i vama. Moje poštovanje, evo malo prije sam čuo gospodina, ste pustili da izgovori svoje misao do kraja, iako je na samom početku rekao da, eto, nažalost, u Jasenovcu nije bilo 750 tisuća. Da, on ima pravo to reći, ali ovo je sramota, vi ste ga pustili. Vi ste ga pustili da izgovori do kraja i da kaže da je čak rođak od gospodina doktora Franka. E sad, mislim da je to vaš promašaj, gospodin Vicko, i mislim da ovo ja nije u redu. Ja se ispričavam. Ako prekinem takav govor, onda oni kažu da sam ja cenzura. Ste, ja vas vrlo pozorno dugo pratim, prekidali ste ljude za puno manje greške. Ovo je stvarno strahota. Čovjek kaže da je 700, nažalost nije bilo 750 mrtvih u Jasenovcu. Jel ste, vi znate što je jama, gospodine Visković? Ja se duboko ispričavam. Gospodine Visković, jeste vi čuli za jamu? Ovo je sramota. Ovo je sramota na javnoj televiziji da se pušta čovjeka koji može govoriti da, nažalost, nije bilo 750 ubijenih u Jasenovcu. I što ja sad trebam napraviti? Mene treba kazniti? Mislim da više niste novinar one kvalitete o kojoj sam ja vas smatrao. Baš vam hvala na tome. Baš strašno veliki stručni propust. Ovo me jako sad povrijedilo, hvala vam lijepo na tome. Znam. Ne, možete vi raditi što god hoćete. Super. Halo, dobro večer. Prekineš, ne valja, pustiš, ne valja. Niko nema kontrolu, niko se ne želi lijepo razgovarati. Svi rade što vi hoćete, a vi morate reagirati, pa onda kada vi napravite grešku i kad se ispričate i kada se ogradite od toga, niko ne uzima u obzir. A to mi je jako zgodno. Hvala vam lijepa na tome. Halo, dobro večer. Lijep pozdrav vama, poštovani živjeli uredniče emisije. Uz telefon Ružica iz Sinja. Živjeli, Ružice. Danas vam je imen. Puno vam hvala što ste ovu temu stavili na dnevni red, jer to je zaista jako, jako važno da se malo pozitivnije govori, jer većinom se ističu samo negativne stvari. Halo? Dobro. Slušam vas. Da, evo, za mene su pozitivci i prekrasni ljudi naši sportaši, naša katolička crkva i neizmjerno mnoštvo divnih vjernika, mladi i stari, koji nesebično volonterski rade iz dana u dan nad opće dobro. Onda naši mediji katolički, kao što je Hrvatski katolički radio, Radio Marija i Laudato TV, recimo, samo tu se donosi toliko dobra da je milina slušati. I kad čuješ jedan radio koji kaže dobar radio za dobre ljude, onda čovjek ne može, a da ne bude dobar. Još bih pripomenula tisuće i tisuće naših mladih koji svakog utorka na Kamenitim vratima u Zagrebu mole krunicu za opće dobro cijelog našeg naroda. Isto bih spomenula neizmjerno puno ljudi koji već od 8. lipnja hodočaste za Marijanski zavjet za domovinu, koji mole, koji i po kiši i po vjetru i po nevremenu svakojakom mole, poste i čine žrtvu kako bi u našoj domovini bilo bolje. Još bih spomenula Predraga Peđu Mišića, divnog branitelja koji želi lijep život sa svima nama i mnoge druge divne Srbe koji žive u domovini Hrvatskoj i koji domovinu Hrvatsku smatraju svojoj domovinom. Takvi ljudi trebaju biti u našem saboru, takvi ljudi trebaju nam, a ne oni koji šire iz dana u dan netrpeljivost. Hvala vam lijepa za vaš stav. Halo, dobro večer. Dobro večer.
Izvolite. Poštovanje. Živjeli. Moje ime je Zrinka Babić, inače sam učiteljica. Da bi se referirala na prvu temu, trebala bi mi cijela emisija, a ja ću samo u drugoj. Znači ovako, što smatram pozitivno u našoj Hrvatskoj? Naše mlade sportaše, pogotovo braću Sinković, ali ne mislim na sportaše oni koji dobivaju basnoslovne novce, nego one male, skromne, koji imaju takve žuljeve na rukama, da je to strašno. Zatim naše olimpijce, učenike, koji na međunarodnim olimpijadama znanja postižu tako velike mogućnosti, odnosno velike rezultate za ovu našu zemlju. I ne bih rekla što mislimo o reformi i tako to, no ovoga hoću reći. I što još smatram pozitivno? Smatram pozitivno male ljude koji redovito izvršavaju svoje obveze prema državi, bilo porezne, komunalne, ovakve, onakve, a iz vlade nikog pozitivnog. Zrinka, ali to su onda veliki ljudi. Nisu to mali ljudi, to su veliki ljudi. Pa jesu, ali nažalost ti veliki ljudi smatraju se malima. Šteta što se smatraju. Hvala vam lijepa za vaš stav. Plaćati redovite račune, poreze, ispunjavati svoje obaveze po zakonima. Čovječe, pa to su veliki ljudi. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer, Božidar iz Zagreba, još jedan put. Živjeli Božidar. Vidite, gospodine Vicković, ja se uvek držim teme, ali vas molim jednu rečenicu. Nemojte dozvoljavati, maknite ove koji vas vrijeđaju i koji vam tumače kako ćete voditi emisiju. Ne, pa, ali... Apsolutno, ja se ispričavam. Onaj koji je smislio emisiju, koji emisiju vodi, a kome se to ne sviđa taj način, pa nek idu na drugi kanal, gledaju drugu televiziju. Ne, znači, samo neka oni ostanu, ovdje. Samo neka ostanu ovdje i neka gledaju naš program, ja to volim. Pa makar pljuvali po meni, to nije uopće problem. Znate, to ni meni, to stvarno nije ukusno. No tako. Dobro, idemo mi na našu temu. Za mene, obzirom da sam ja bio uvijek poslovan čovjek, za mene je Mate Rimac number one u Hrvatskoj. Zašto? Znate zašto? On je iz ničega napravio jedan put genijalno djelo. Napravio automobile poznate po cijelom svijetu, iz čega gotovo iz ničega, gotovo jedno je počeo je maloj garaži. To je ono što se u Americi naziva američki san. Takvi ljudi su u Americi nevjerojatno cijenjeni i to je sistem koji Amerika stalno propagira. Zato je za mene Ante Rimac, pored svih mogućih ostalih koji su apsolutno pozitivni, još sportaši, dakle, prvi i najpozitivnija osoba u Republici Hrvatskoj. Hvala vam lijepa, Božidare, za vaš stav. Sad zamislite, ja uz Matu Rimca još znam barem 10 mladih ljudi koji su napravili biznis svjetskog okvira. Recimo, uz Maturinca, Matu, ono, baš je ono frajer, ali živa pozitiva. I svi koji rade za njega mogu to potvrditi. Strog, ali pravedan, recimo. Halo, dobro večer. Dobar večer, Milan na telefonu. Živjeli, Milane. Čujte, ovo što je malo prije i ovaj čovjek rekao, svaka čast vama na vašem vođenju emisije, kome se ne sviđa, ne mora gledat. To je prvo, ne? A drugo, što se tiče pozitivne Hrvatske, slažem se daleko da ne s tim da je gospodin Rimac jedna velika pozitivna stvar u ovoj državi, ali imamo mi puno malih ljudi koji su, nisu toliko napravili, ali koji su isto puno napravili u ovoj državi. Tako. Za koje normalno nismo čuli, jer nisu Mate Rimac, nisu... Evo, istaknite ih vi. Milane, znate ono, je li moj župnik... Imate recimo ljude koji imaju OPG-ove, znači ja ih ne dobro mogu nabrajati. Recimo, to su isto ljudi koji su puno napravili od ničega,
stvorili su nekako imanje gdje stvaraju dohodak za sebe, za svoju obitelj, možda i za neke ljude koje zapošljavaju itd. itd. Jel? To je, je li to pozitivan primjer koji mi možemo istaknuti u Hrvatskoj da su to ljudi koji su zbilja od ničega napravili puno toga? Ja mislim da je. I zašto se, i koliko se priča o njima, ne to. A trebalo bi djecu recimo učiti o pravim pozitivnim primjerima u OPG-u. I opet recimo nekim stvarima koji su pogriješili, pa onda možda učiš na tuđim greškama, ne na svojim, recimo. E, i to ste u pravu, sigurno. Je, u pravu ste sigurno. Hvala vam lijepa, Milane, za vaš stav. Dobrovoljni darivatelji krvi su ono Božji dar. Ljudi koji daju organe svoje ili svojih najbližih da bi spasili nekome život. Ljudi koji se žrtvuju bez problema za druge ljude. Dobro večer. Dobro večer. Gospodine, ja bih željela istaknuti dobar duh Zagreba. To je nedavno preminuli Isusovac i to mu... on je u svojoj skromnoj torbici nosi nekoliko komada drveta da da sirotinji i pomogne. I budi mu čast i hvala, to je Isusovac iz Palmatićeve ulice. Često smo ga viđali na biciklu, nedavno je preminuo i eto, pokoj mu vječni i neka mu dragi Bog plati za sve što je učinio za sirotinju. Hvala lijepa. I lijepi primjer kako bi zapravo trebala biti redovnička služba i svećenici. Ono, ponizni i pravi pastiri. Halo, dobar večer. Dobar večer, zovem iz Zadra. Lijepo. Najnoviji primjer večeras ove gospođe koja je našla novčanik sa sumom novca koji je ovaj gospodin izgubio, a da pokrije svoje troškove što je dobio od svog sina. I da ona ne uzme nagradu koja joj je bila ponuđena, nego je dala obiteljima koji još nisu bili na moru, da umjesto svoje nagrade, tu nagradu dade toj obitelji. I ta žena... najljepša gesta. I to je nevjerojatno kako mediji to baš tu priču i neće iskoristiti, zar ne? Jeste, i to je evo sad najnovije večeras i to, ili prije 2-3 večeri kad je bilo ona tri radnika koja rade na autocesti, pa nađu one dokumente i to sve i novce i vraćaju vlasnicima njihove dokumente. A znamo dobro... Jedna sitnica na televiziji, a to je toliko lijepo za čut da još ima takvih opoštenih osoba. Hvala vam lijepa za vaš stav. Pozdrav svima u Zadru. Halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Ivane. Živili Ivane. Čujte. Za mene je do sad bila prva osoba Ante Gotovina. Dobro. Ali, znate kaj mene zanima? On je bio poslan u Haag od koga? Dobro. Da se locirati to i to. Znači, i sad se ono oslobođen nije kriv. I? Kako on sa tim ljudima sad komunicira? Kako? Ja sam te mislo. Pa čovjek je našao, gledajte, čovjek je našao svoj mir, oprostio je svima, radi svoj posao i uživa u životu. Da. Kako on gleda? On gleda normalno, a kako oni gledaju? Oni gledaju vjerojatno u pod, ali... Znate ono, pošten čovjek ide svojim poslom i radi svojim poslom, mirno spava, a ovi koji nisu takvi, tača. Hvala lijepa svima koji ste sudjelovali na ovaj ili onaj način u večerašnjoj realizaciji emisije. Hvala lijepa programsko-tehničkoj ekipi koja ovo podržava. Ja sam Trpimir Vicković, da, urednik i voditelj ove emisije. Stav, uživajte u vikendu. Mi se vidimo u ponedjeljak, u isto vrijeme, na istom mjestu. Laku noć!